sa svojih više od 1000 otoka koji ukrašavaju duge plavetne jadranske obale, Hrvatska je sunčani san mediteranskog podneblja. Ova lijepa i gostoljubiva zemlja s bogatim kulturno-povijesnim nasljeđem poznata je europska turistička destinacija i godišnje posjeti blizu 10 milijuna gostiju iz svih krajeva svijeta. Tome posebno doprinose raznolike prirodne ljepote, ekološka očuvanost i čistoća mora, komforni hotelski objekti, raznovrsna gastronomska ponuda te zabavno-rekreacijski sadržaj. Sunce na hrvatskoj obali Jadrana provede godišnje više od 2700 sati. Pitome prirodne vale i lijepo uređene marine učinile su Hrvatsku jednom od najboljih jedriličarskih destinacija u Europi. Zato se u ovom topnom podneblju mogu vidjeti i susresti jahte i brodovi zamamnih ljepota i veličina. Hrvatska je posljednjih godina, moglo bi se kazati, postala pravi raj za nautičare. Hrvatsku obalu uz brojna mjesta i gradove s povijesnim i turističkim naznakama čini ukupno 1185 otoka, otočića i brojni grebeni. Razvedenost Jadrana teško je usporediva s bilo kojim obalnim područjem na Sredozemlju pa i u Europi. Od njegovog sjevera, poluotoka Istre, pa do juga i starog srednjevjekovnog grada Dubrovnika smjestilo se neprocjenjivo prirodno blago neponovljivog i jedinstvenog arhipelaga. Ljubitelji jedrenja i plovidbe česti su gosti primorskih vala, ali i 50-ak uređenih marina. Najveće i najljepše hrvatske marine su u Istri na području od Umaga preko Pule do Opatije, zatim u Dalmaciji, od Zadra, Šibenika, Primoštena, Rogoznice, Splita pa sve do Dubrovnika. Posebnu atrakciju zaljubljenicima nautike, ali i brojnim drugim turistima, čine nautički centri i marine na jadranskim otocima Cresu, Krku, Pagu, Lošinju, Rabu, Hvaru, Korčuli te na Kornatima. Krstarenje i plovidba Kornatima, tim čudesnim arhipelagom od 147 otočića i grebena, prava je atrakcija i rijetko doživljeni užitak pitomog jadranskog podneblja. Vodeća tvrtka u nautičkom turizmu u Hrvatskoj je ACI klub koji udružuje 21 marinu. Inače, u svim marinama na Jadranu ima lijepo uređenih više od 20.000 vezova. Gosti, uz recepcijske, mogu koristiti razne druge usluge, od tehničkog servisa jahti pa sve do smještaja i iznajmljivanja plovila. More je svugdje duboko i plovno s temperaturom od 12 do 26 stupnjeva, a sigurnu navigaciju omogućava razgranata mreža svjetionika. Održavaju se i brojne domaće i međunarodne regate, škole jedrenja i ronjenja. Gosti Jadranske obale uživaju i u drugim atrakcijama i prirodnim ljepotama, posebno u posjetu nacionalnim parkovima kao što su nedaleki slapovi rijeke Krke te Plitvička jezera.
Ljubitelji surfanja dolaze na svoje u Pelješkom kanalu, a u dolini rijeke Neretve su natjecanja gusarskih lađa. Na otoku Korčuli oživljava se pomorska bitka uspomen na čuvenog moreplovca, Korčulanina Marka Pola. Današnje su lađe nešto drugačije, lijepe i raskošne u jadranskoj idili, u spoju mladosti, dalmatinske pjesme i starinskih konoba. Kakav izgoji bili, sunce već bili, makina kad sunkom svili, a suza se cidi. Posjetitelje jadranskih marina i ljubitelje brojnih primorskih mjesta i vala privlači i povijesno nasljeđe Hrvatske, jer upravo je njena obala prebogata riznica povijesnih spomenika. Poreč, Pula, Šibenik, Zadar, Trogir, Split, Dubrovnik. Samo su neki od gradova poznati po spomenicima svjetskoga glasa. To su ujedno i turistička mjesta s luksuznim i udobnim hotelima, te bogatim gastronomskim sadržajima za sve vrste gostiju. Na jadranskim prostorima i kulturna događanja daju doprinos ukupnom turističkom boravku. Turistička Hrvatska, vječni sunčani san Mediterana, lijepa i prepoznatljiva, raskošna u zagrljaju razvedenih jadranskih obala, zove da je opet sretnemo.